Dobar dan, poštovani gledatelji, lijep sportski pozdrav iz gradskog stadiona u Labinu. Nakon tromjesečne stanke prošlog vikenda krenula je konačno natjecanje u trećoj nogometnoj ligi, dio koje imaju zapadne skupine i labinski Rudari. U prvome kolu Kolari su gostovali na helenskoj Lonji, a danas će se po prvi put u novoj sezoni predstaviti svojim navijačima na Zelenicama u utakmici s Kostajnskim Pomorcem 1-9-2-1. Na samom početku susreta, evo i sastava obje momčadi. Za domaćina Rudar nastupit će na vratima Paolo Dežina, s brojem 4 Antonio Mačinović, broj 7 Gabriel Bolja, 10 Paolo Juričić, 11 Toni Rudan, 17 Robert Dadić, 20 Edis Kurkić, 21 Valentino Stepčić, 23 Nardi Hrvat, 25 Valente Rodriguez, 88 Luka Floridano. Na klupi za rezervne igrače sjedit će rezervni vratar Dilan Bašić s brojem 76, broj 5 Mladen Božičević, 8 Adin Halilčević, 13 Anton Bilić, 14 John Christopher Solari, 15 Marin Biljuh i 22 Marko Načinović. Za goste iz Kostrene igrat će Dominik Šestan s brojem 23 na vratima, Mihajl Matijević s brojem 4, broj 5 Dino Nedić, 7 Paolo Subotinčić, 8 Antonio Žeželj, 9 Adrian Glečić, 10, odnosno 14 Mateo Babić, 16 Rene Ende, 20 Andrej Rumora, 21 Zvonimir Vinković iz broja 24, Bruno Lončar na klupu na rezervne igrače. Bit će Roberto Nicoletti kao rezervni vratar, ali i po zbrojem 1 na leđima, Roko Čulina, Martin Dorčić, Jakov Mioć, Paolo Gibičar, Paolo Kružić i Damjan Mendrila. Kapetan ekipe Dominik Šestan, igrač s brojem 23. Trener nogometaša Rudara iz Labina i dalje Roberto Paliska, trener Pomoraca iz Kostrene Marko Miletić. Sudac današnje utakmice dolazi iz Pule, zove se Mate Teze, njegov prvi pomoćnik Milan Kukino iz Podkolarca, a drugi Antonio Kranac iz Matevi. Trener utakmice Robert Weber iz Velića. Mi smo već u trećoj minuti susreta na gradskom stadionu u Labinu, pred nekih stotinak gledatelja. Oblačno vrijeme, ali vrlo ugodno za igru. Nema sunca, nije vruće, nije sparno, svi uvjeti za dobar nogomet. Eto, nakon puna 3 mjeseca stanke, ponovno se družimo i družit ćemo se svake druge subote, svakog drugog vikenda. S nogometašima Rudara, s zeleno-crnima, već treću sezonu zaredom, vjerujem i nadam se da ćete i u ovoj sezoni u velikom broju biti s nama. Svi vi, naravno, koji ne dođete, ne stignete na Zelenice, imat ćete prigodu i u ovoj sezoni pratiti uživo utakmice nogometaša Rudara. Ova utakmica koju upravo pratimo na gradskom stadionu u Labinu, utakmica je drugog kola treće Hrvatske nogometne lige zapadna skupina i dalje je ostao naziv treća, mada je to sada nominalno četvrta liga, odnosno četvrti rang natjecanja. Znamo za onu reorganizaciju nogometnih liga u Hrvatskoj koja se desila nakon ove posljednje sezone 2021. i 2022. Naime, formirana je jedinstvena treća liga koja sada ima naziv druga Hrvatska nogometna liga. A samim time one nekadašnje treće Hrvatske zapad, istok, sjever, jug i centar ostale su i dalje treće. No sada je to četvrti rang natjecanja, dakle nakon Supersport prve Hrvatske nogometne lige s hrvatskim elitnim klubovima, naravno jedinstvene druge lige, sada je tu i ta jedinstvena treća, iako naziva druga, možda malo na prvi zbunjujuće, a onda nakon toga četvrti rang natjecanja, treća Hrvatska nogometna liga, natjecanje koje upravo i danas pratimo, zapadna skupina. U prvom kolu, prije 7 dana, na samom startu igrali su Buje i Crikvenica, pobjeda Buje 4-0. Podsjetimo i na te rezultate, Cres Neka 0-1, pobjeda Uskoka u Cresu. Naprijed Rudar,
2-0. Nema ti! Oni udari su položili. Pomorac Pazinka 1-2, dakle Pomorci, današnje protivnice Rudara, izgubili su u sudačkoj nadoknadi vremena. Pazinka odnela pun pljen, sva tri boda. Novi Gatreljevica 0-3 bez borbe. Vjerujem da mnogi znaju za probleme nogometnog kluba Novigrad, koji nije uspio skupiti momčad da istrči protiv Kraljevice. Kako čujemo, niti danas protiv Pazinke, peti mu sila za klubu posljednju treću županijsku nogometnu ligu. Stoga je Kraljevica na ovakvoj ligi došla do sva tri boda bez borbe. Krk je pobjedio u Ljaniku 2-1, također u sudačkoj nadoknadi. A jednom visokim rezultatom klubovi Novaka u ligi, Medulin 1-9-2-1, čak 6 prva bila. Sve ovo ispričali smo u nekih 5,5 minuta susreta. Ništa se posebno zanimljivo nije dešavalo ovdje u 5,5-6 minuta na zelenicama. Traje ono famozno ispitivanje snaga. Nema šansi, igra se uglavnom na sredini terena. Trenutno lopta u zrak. Točno su donijeli baš Rudara, točnije Luka Florida, igra se broj 88. Načinović, ove sezone imamo dva Načinovića, tako je bilo i krajem prošle, dakle Antoniju Načinović, pouzdani dugogodišnji stoper Rudara, a tu je sada i mladi Marko Načinović koji ovu utakmicu svoju prigodu čeka skrivo. Marko Načinović, poput mnogih drugih igrača, u ovoj sezoni iznenadio Rudarske Rudarove nogometne škole, kao i Antonija Načinović koji je ipak svoj nogometni kruh neko vrijeme zarađivao i u drugim sredinama, pa i u pomoć su spostrela upravo današnjim protivnikom Rudara. I ove sezone pouzdan stoperski par Rudara. Načinović, Kurtić, to se nije mijenjalo. Jedan od zasigurno najbolji, najiskusniji. Treće ligaško natjecanje. Drago nam je vidjeti čovjeka s brojem 17, koji će upravo izvesti slobodan udarac na centru za redove, u redovima Rudara. To je Robert Daljić, čovjek kojeg nismo gledali niti jednoj utakmici prošle sezone, jer teško se ozlijedio, proveo čitavu prošlu godinu na rehabilitaciji. Nakon ozljede križnog ligamenta, Robert Dadić, izuzetno važna karika u momčadi Rudara, barem je tako bilo do sada, do one sezone dok se nije povrijedio. Sjajan lijevi branič, fine tehnike, dobre noge, izvođač svih slobodnih udaraca, većine kornera, pogotovo onih s lijeve strane. Puno je nedostaje Rudarima u prošloj sezoni, vidjelo se to, mada ga je, moramo priznati, mladi Amerikanac Colin Chase Van Vey odlično zamijenio, pogotovo u drugom dijelu sezone, što mu je donijelo i transfer u redove Grobničana, novog jedinstvenog drugoligaša. No, eto, Robert Dalić se oporavio i u ovoj sezoni, vjerujemo kako će dati puno doprinos. Bilo je nekih nedoumica oko toga hoće li danas istrčati, hoće li danas igrati, još nije 100% fit spreman, čak su bile i neke najave da će utakmicu početi na klupi ili na tribinama gledati današnji susret. Kraju je to ipak u prvih 11 Robert Dadić, vidjet ćemo u kakvoj formi, što može nakon eto dugo više mjesečnog izbivanja. Duga karakteristična lopta Načinovića upravo prema Dadiću. Juričić, stigao je mladi Juričić tu loptu, vratio za Dadića, Dadić uz lijevu out liniju. To je njegov centar šuta, no samo u ruke vratara Dominika Šestana. Izuzetno komotna situacija za Pomorce na vratima, jer i Dominik Šestan i njegova rezerva Roberto Nicoletti, dva izuzetno kvalitetna, vrlo iskusna vratara. Dakle, da li brani Nicoletti ili brani Šestan, gotovo da je potpuno svejedno treneru gostiju Marku Miletiću. Naravno, nije tako baš na svim pozicijama, ali na onoj vratarskoj kod Pomoraca zasigurno jeste.
Evo ga, da, do brže. Spomenuo sam u kolum Chase'a Van Vee, Amerikanca koji je prošla se svojom igra za Rudare, a ako se tako sjeća kao strata bih u Blow, a i ove sezone ista situacija, i Blow i Van Vee otišli su iz kluba, no tu su sada dva nova Amerikanca, Valente Rodriguez i John Christopher Solarin. Jedan u igri, jedan na klupi, dakle pratimo igrači s brojem 25 u igri, to je Rodriguez. Nadam se da ćemo vidjeti u nastavku šutu, pa možda je Solarija Juričić tamo u kaznenom prostoru. Rađao je Hrvata koji mu se tamo prikrao s one druge strane, možda malo prejaka lopta, nije stigao Hrvat i zagradio se dobro Mateo Babić i bit će out za gost. Pao je penal, kaže ga, pas ga je rizika. Jer mu je šao, nekontrolirano je sada pao dužina izbio tu lopu. Primije jebaj ti Boga! I više bio Medić s lijeve strane. Ipak Mačinović je tamo intervenirao. Lopta do Hrvata. I dalje u posudu gostu iz Kostrena. Ova utakmica danas, susret je dvije poražene momčadi polu prvenstva. Kao što smo rekli, Rudari su izgubili na uvijek neugodnoj Kraljevskoj Lonji protiv domaćeg Napreda, koji se prošle sezone grčevito borio za ostanak, no ove sezone pojačan s nekoliko vrlo kvalitetnih iskusnih igrača, igrač je zasigurno značajniju ulogu u prvenstvu, a s druge strane Pomorci su igrali na svom terenu protiv možda vrlo neugodne kvalitetne Pazinke, koja je prošle sezone bila također prevrtu trećeg Hrvatske na četvrtoj poziciji, no nisu Pomorci uspjeli barem do voda, iako se činilo da hoće, jer su već naredno vremena Pazinjani su ipak pobjedili svake godine. Eto, vidjeli smo i Rodrigueza, igrač u 25, novog Amerikanca Močani, koji se osobno ipak ispravio to. Dadić, Florida, Lopta i Stepčića. Desnu Alkinu, bude se tamo Andrej Rumora i Tadić i Danilo Kurtić, još uvijek traje taj napad gostiju. Ende, duga dijagonala za Rumoru, izbacio Tadić. Uz ovu utakmicu Rudar i Pomorac 1-9-2-1 igraju se i ostali susreti drugoga kola. U Crikvenica, Crikvenica, Mogulin i Pulikvenica Krivogol. U Pazinu Kazinka Novi Gledan ne igraju, to je ona utakmica sklona, dakle o kojoj smo pričali. Pazinka će očito taj susret dobiti kao i Kaljevica prošloga tjedna bez borbe. Dakle, ovdje je Rudar Pomorac, Luksenu Nehaj, Magredarski Nagred i Ubuljama Vujeces. Sve utakmice, naravno, nose neku svoju zanimljivost.
ovaj napad u domaći. Lijepo je mislio Golja. Vrat je u srce kaznenog prostora. Raščistili su obrambeni igrači. Crveni plavi Floridan. Lijepo je našao Dadića na lijevoj strani. Dadić, ubačaj Dadića. Najbliži lopti Dino Nedić. Još uvijek traje taj napad udara. Stepčić. Ali Vesika Juričić, Stepčić u kazdeno prostor s desne strane, ali na vrijeme je to osvijetio Rene Ende. Lukavo Babić u Hrvata i bit će aut za gosta. Mi smo već u 16. minuta susreta, bilježnica još uvijek prazna, nema ne šanse, nego čak niti polu šansi, oprezni jedni i drugi. I još uvijek traje neko nadmudrivanje, ispitivanje, nitko ne preuzima neki veći rizik, igra se, kažem, glavno na sredini terena. I jednima i drugima, naravno, najvažnije je ne izgubiti danas nakon tog prvog početnog poraza, a podsjetit ćemo vas da je i prošle sezone ždrijeb bio identičan i da je također u drugom kolu prvenstva ovdje na zelenicama gostovao Primorac. Isto kao i ove sezone, a rezultat te utakmice bio je 0-1, odnosno Pomorci, dakle su u zadnjim minutama susreta, iako je Rudar imao više od igre, osvojili puno 3 boda ovdje u Labinu. Bit će zanimljivo vidjeti što će se desiti u ovoj sezoni, odnosno danas. Gabriel Golja, koji nije igrao u prvom susretu Reljinu, također jedan važan kotačić veznog reda domaći. Dižnjasti brzi Gabriel Golja ipak je postao bez lopte, da je šestano bacit će u loptu. U udaru, puno prometa, puno promjena tijekom ovog leta na svim razinama. Ono što prvo uočavamo da je naziv kluba ponovno nogometni klub Rudar, dakle završili u njihovim glavnim sponzorom, Transeurom, dakle taj pridjevak Transeuro više ne postoji. Pokušao je Stepić izdavljati, šestana, to je možda smjelo, komanda je intensivno prazno šestane, naravno. Vrati tu loptu, usput se čini se Stepčić i slijedio. Diže se na koljeno, ali je bio stao. Daleko najiskusniji nogometaš Rudara, Valentino Stepčić. U posljednju sezonu pol zlata vjerna stranina terena, iako naravno daleko od svojih najboljih dana za ovu veću ligašku družinu Italiju. Posebno kod izvođenja prekida, kod nekih lopta sočana koje on kao ne zna koji je prošao sigo i rešio kod prvo ligaškog terena i to tako zna podvaliti. Lijepo je podvalio sada i Rumen, loptu za sve. Sve su igrače, no vratila se natrag do Žeželja. Žeželj tamo na 50 metara na ovoj strani. Babić, centar šut. Zlomen to posunutio i dalje Pomorci pod lopte, točnije Ende. Lijepa kombinacija Endea i Žeželja. Prigoda za kontru Rudara. Odnosno Rota Juričića. Evo Juričić je sve ga pred golom i 1-0. Odlična akcija domaći. Juričić na kraju slagao Dominika Šestana. Pričamo o 19. minuti susreta. Sjajna akcija Rudara. Mat u tri poteza. Odlično je reagirao prvo Juričić. Dao loptu u for za Rudana. Ovaj mu vratio u srce kaznenog prostora. Juričić natrčao, nije imao Dominik Šestan nikakve šanse. Dakle, od 19. minute susreta Rudari u vodstvu. Praktički je to bila i prva prigoda, prva opasna situacija pred golom gostima i odmah zgoditak. Juričić, 19. minuta.
nakon neke ne previše uvjerljive igre, nakon jedne malene nogometne uspavanke u prvih 20 minuta, Rudari, ono što se kaže iz ničaka, nakon jedne brze kontre, izradili su obranu poređenu obranu gostiju i Jurićić je doveo zeleno-crne u vodstvo. Prvijenac u novoj sezoni za Paola Jurićića. Rudar vodi 1-0. Kako će se ti zgodici u ovoj sezoni rasporediti kada su u pitanju domaći, jer nakon nekoliko sezona nema više Ivana Macana, sjajnog strijelca, čovjeka koji je garantirao 80-90 čak posto golova Rudara u jednoj sezoni. Znači, to on je pretvrti sezonu, mislim da je zabio 25 od ukupno 32 zgoditka Rudara, dakle nevjerojatan učinak, nevjerojatna statistika, brz kao kobra opasan u 16 tercu, bila je dovoljna jedna sekunda nepažnja da Macan zabije zgoditak, a i kada nije zabio, uvijek je navlačio dvojicu, pa i trojicu igrača na sebe, bez dvojbe, bez sumnje, veliki hendikep za Kovare, koji će to morati nekako nadomjestiti. S druge strane, kada ovisiš u jednom čovjeku koji zabija 90% golova, to znači da ostatak momčadi nije toliko razigran, nije toliko samopouzdan, ove godine neće biti tako, dakle morat će zabijati ponovno svi, morat će se na neki način iskompenzirati taj odlazak Macana, mada će to biti izuzetno teško, ponavljam, no eto, mladi Juričić naznačio je da i u ovoj momčadi Rudara, ako nema Macana, ima igrača s nosom za gol, ima talentiranih mladića koji će svakako davati zabijati golove za Rudar ove sezone. Nema ni jednog drugog Macana, to nije Macana na vratima, dakle ostaje Rudar bez oba Macana. Jedan je nosio mirnoću u obrani, svojim sjajnim obranama, mnogim utakmicama bio gotovo i igrač susreta, naravno evo Macanu ovom napadaču, Macanu Ivanu, već smo sve rekli, uz njih dvojicu nema tu i pouzdanog zadnjeg veznog igrača Ivana Giljanovića i također već spomenutog Chase Columna Van Veja, ljevog početnog igrača koji je pojačao Drobnjača. To su četiri odlaska kada su u pitanju Kovari, a kada su u pitanju dolasci, to su dva nova Amerikanca, Rodriguez i Solari. Jedan je u igri, Rodriguez, Solari na klupi danas. Možda najveće povećanje je povrata Tadiša ponovno u ekipu nakon što je propustio čitavu prošlu sezonu, jer u akciju Rudan nije stigao. Lorenzo Bocco i dalje je u rosteru zeleno-crnih, koji još uvijek nije spreman, igrat će vjerojatno utakmicu iduće kola. Naravno, tu su i juniori Rudara koji su ove sezone dobili prve sekunde, prve minute upravo na Trevinskoj loni, a to su Adem Kalinčević, Lukas Mohorović, Marino Biljuh, imaju naravno još na golu mladi 16-godišnji Dilan Bašić, koji je prošle sezone i branio među utakmici, pokazuje izuzetnu kvalitetu i hrabrost. Tu je naravno i spomenuti Marko Načinović, Nardi Hrvat, Paolo Juričić, dakle dosta igrača koji su upravo u Rudaru. Što može ta pomalo redizanirana momčad u kojoj su ostali neki vrlo iskusni igrači, prije se naravno Valentino Stepčić kao najiskusniji, stoperski par Kurtić i Načinović. Tu su naravno i borbeni Rudan i Gabriel Golja, dakle
ima tu iskustva, ima mladosti, naravno i Roberto Paliska kao nekadašnji veliki nogometaš i jedan trener koji slovi za sjajnog pedagoga, pogotovo mlađih kategorija, a koji se dokazao i u ovoj polusezoni, kada je preuzeo Rudar nakon odlaska Zorana Škerjanica s klupe Zeleno Crno. Roberta Dadića, zaslužit će Dadić za ovo bacanje na atletsku stazu protivnika i opravdano žuti karton. U 26. minuta susreta žutio je Robert Dadić. A mi čekamo izvođenje slobodnog udarca uz desnu out liniju, pa udarac izvješće Rene Ende. Dobra prigoda za da nota sam ubačaj, u živom zidu samo Dadić i Dolja. Čekamo samo znak, suca Bezelja. Ubačaj, opasna lopta, tamo sudar Načinovića i Blažine, ipak dobro je prošlo za Rudare, Hrvat, traži Rodrigueza, dupli pas Hrvat Rodriguez, lijepo Hrvat, ali nije bilo tamo nikoga, kasan pas između Rodrigueza i Hrvata, ali kako se kaže, htio je previše, i lopta je za goste. Spomenuli smo novo staro ime Rudara prije početka ove sezone, a moramo spomenuti i novog predsjednika, evo što je dugo godina na mjestu predsjednika bio, nažalost, pokojni Enzo Zalikić. Ovoga ljeta došlo do promjene, nekadašnji poznati nogometaš igrač i Roglić došao je na čelno mjesto Rudara. Došlo je tu do promjena i rošada u mlađim kategorijama, trenerskim kategorijama. Data je šansa mnogim mladim igračima, koje smo već i spomenuli u seniorskom pogonu. I na neki način možemo reći da počinje jedna nova era. Za razliku od nekih prošlih sezona, nema niti nekih, pa neću reći previše optimističkih tonova, nego prevladava jedna realnost, dakle nema najave borbe za naslov, cilj je stabilizacija kluba, promocija mladih igrača, njihovo neko stjecanje iskustva. Naravno, ako isto dođe i neki bolji rezultat, dobro, mislim da li da mogu potpuno rasterećeno odigrati ovu sezonu, da imaju dovoljno kvalitetan roster da budu, ako ne baš u samom vrhu, onda bez problema među prvih 6, 7 ili 8 oni će djelovati. To s nekim hrabrim procenima možda je bolje pričati, kako tek je druga utakmica u kojoj je Rudari nakon 29, gotovo 30 minuta susreta vode s 1:0 s gubitkom Paola Juričića na asistenciju Tonija Rudana još iz 19. Antonije Činović, čekamo da se predigne, da se igra nastavi.
Aut je za nogometaša Rudara, odnosno slobodan udarac, izveo Bević na Činović, daje do stoperskog parnjaka Kurtića, ovaj na lijevu za Dadić. Dođi, Rudi! Dadić, Stepčić. Adrijanom Blečićem, na kraju što je se razdesudio, ipak prekršaj za nogometaša Pomorac. Ne, ipak samo out. Lončar. Uz njega je Florida, Lončar, izborio je Lončar korner. Čajente, gotovo je iznenadio Blažinu, u posljednji trenutak Blažina izbacio još jedan korner, sjajno izveden korner Renea Endea, gotovo u stilu Roberta Prosidajškog ili još starijeg Blaže Sliškovića, tamo 80-ih godina, koji su pogađali direktno iz kornera. Umalo je to učinio i Renea Ende u 32. minuti susreta. Još jednom jako dobro Ende. Ipak čista Rudari, Valentina Stepčić, nije na daleko najbolje sjela, pomalo nespretno je zakljeno, ipak Juričić, ali bit će to zaleđe. Čisto zaleđe, budne se tamo Rudari, pogotovo Ruden, ali apsolutno zaleđe, pa barem metar prolevo. Bili smo točno ramenu Rudana i njegovi protivnik. Nije u tom žaru borbe Igor Rudan to vidio, osvačio, ali to je stadena. Zaleđe se, već pratimo napad Pomorca s druge strane, još jedan korner. A to nije ni malo loša vijest za nogometaše trenera Miletića. Eto, ustanovili smo i vidjeli smo kako dobro te kornere izgodi Rene Ende. Ne samo kornere, nego sve ubačaje s ove desne strane. Malo prije izvio jedan opasan skraćeni korner. I još jedno Ende. Opet to nije što bi opet Nećemo reći opasno, ali ne bi problem sa Lončara na vratara Blažinu i Lončar je požutio 34. minuti. Dakle, jedan žuti karton za Rudare. Dobio ga je Robert Dadić prije 6 minuta, a sada 1-1 u kartonima jer požutio je i Bruno Lončar, igrač broj 24 kod gostiju. Ide lopta za Činovića, traži se Juričić ili Rudan. Na kraju, ubačaj Rudana. Ajde! Vinković tu opasnost, natrčava Dadić. Podigla je lopta Dadiću. Tako za Okrinu. Dobro je izradio Vinković. Još jedno Vinković. Balažnjaka, još uvijek ta je ta.
opasnosti, tako da Pomerci izgleda loptu na kraju. Načinović reagira i eto Stepčića, Stepčića Rudana. Treća Hrvatska nogometna liga zapadna skupina ove sezone, po svemu sudeći po ocjenama stručnjaka, oni koji tu ligu izuzetno prate, bit će jako neizvjesna. Jer je, kao što znamo, formiranjem ove jedinstvene treće lige, odnosno druge lige, kako se služba zove, ispratimo ovu akciju Zadra, prekriša Juričića na napadu. Dakle, odlaskom Grobničana i Porečkog Jadrana u taj viši stupanj natjecanja, znači da je s te strane liga oslabila. Isto tako, nema više one jake, snažne Crikvenice koja je posljednje dvije sezone harala ligom, osvojila dva uzastopna nastava Hrvata. Sada su Grobničani također praktički kreću od početka sa potpuno novom momčadi. Dakle, ostali smo bez tri najjače ekipe iz prošlih nekoliko sezona, trojac koji je doista žario i palio ligom, no znači li to da je liga slaba? Ne, nipošto, jer zato su druge momčadi pojačane, bit će vrlo neizvjesno, posebno Vinodol, Buje, Krk, to su neki možda favoriti iz prvog reda. Ako bi možda izdvajali nekoga od te tri ekipe, možda bi to bio Vinodol, dok se prošle godine borila za ostanak, koja je neki 6-7 kola prije kraja bila na posljednjoj poziciji. Ovo se ljeto nevjerojatno pojačala, došli su zaista brojni, sjajni igrači i nevjerojatno su sada možda i prvi favoriti, pokazali su to već i u prvom susretu, susretu prvoga kola protiv Medulina, kojeg su isprašili sa čak 6-0 na Bahalina. Buje je također pojačano s iskustvom Bertošom i drugim matičima koji garantiraju također visok plasman i oni su tu reputaciju opravdali u prvome kolu, pobjedivši Crikvenicu s čak 4-0. A nekako u trećem redu stoji Krk s bivšim nogometašem, s bivšim golmanom, vratarom Rijeke i hrvatske reprezentacije, vratarom talijanskog Lacija Ivanom Vargićem, koji jest u nekim godinama, ali dalje izgleda sjajno u punom treningu i bit će možda i najveće pojačanje Krka. Naravno i Igor Tkalčević, nekadašnji nogometaš Rijeke i trener koji je svoju karijeru gradio u Aziji, u Aziji klubovima, vratio se natrag u Hrvatsku i preuzeo vođenje momčadi Krka. Ambiciozan predsjednik, ambiciozan klub, također kucaju na najviše pozicije i oni su osvojili trobod u prvom kolu, no od ove tri spomenute ekipe daleko najteže, doslovno u posljednjim sekundama iščupali su tu pobjedu na domaćem terenu protiv Uljanika. Dvije nove ekipe u ligi su Medulin, 1-9-2-1 i Kraljevica. Eto, Medulinci se nisu dobro proveli u prvom kolu, no moramo eto priznati, igrali su protiv možda i najjače momčadi. Vjerujemo da će se i oni, kako liga bude odmicala, snalaziti sve bolje. Što može Kraljevica, vidjet ćemo tek danas, jer oni su prvom kolu pauzirali zbog neigranja nogometaša Novigrada, osvojili su 3 boda za zelenim stolom. Kako su Kraljevičani jedna neugodna opasna momčad, također izuzetno pojačana u prilaznom roku, došli su neki nogometaši iz Vinodola, neki iz Crikvenice. Vratar Sandro Sro, poznato ratarsko ime na ovim prostorima, dakle Kraljevica isto prijeti i bit će zanimljivo vidjeti već danas što može upravo protiv Krka na svome oštru. Nakon što je dugo godina igrala niže lige, županijske lige, evo Kraljevica ponovno dolazi na mjesto koje je možda po povijesti i pripada, jer to je Krka je čak početkom Hrvatske nogometne lige igrao i drugu ligu. A i ranije, naravno, vidimo se na Mladog Juričića još jednom u jednoj vrlo opasnoj situaciji, po gol Porca ovoga puta, odlično reagirao Dominik Šestan i eto, praktički, osim ovog gola nismo zabilježili ništa vrijedno spomena sve do ove 40. minute, ali ovo moramo zabilježiti, dakle, Juričić iskosa s lijeve strane,
no skratio je kut vratar Šestan, bio na mjestu, izbacio loptu u korner, kojeg će izvesti Valentino Stepčić. Odlično je Stepčić to izveo, ipak čiste pomorci. Prostočila Hrvata, dobro je neće reagirao, traži pokušaj, ima dojam da se sam bacio, dobro je to procijenjeno sudac, ali utakmica je Matija Bezan iz Pule. Ipak lopta dalje kod pomoraca. Matijević, opet ide lopta Matijević na lijevu stranu. Dobra kombinacija tamo, ovdje bi bilo opasno da je prošla ova lopta Dulečića. Ovo se dopušta kontra Rudana, uče Rudan. Na drugoj strani ima Golju i Stepčića, vidi to Rudan. Išla je lopta k Stepčiću, ali Zvonimir Vinković tamo je bio najviši, glavom izbacio loptu out, već je ona kod Dadića. Dadić je tamo slobodnog Floridana. Odlučio se Floridan na udarac. Zapravo je ta lopta, ovdje je gledan da imamo zidu pomoraca. Hoće li biti kontre? Lončar. Hrvat. Rudan tražio je Juričića. Prošlo, bila bi matna situacija. Biće još jedan žuti karton. Drugi za goste danas. Zaradio ga je Paolo Sobotinčić u 43. minuti. Ako već ne vode u zgodicima, vode u žutim kartonima. Drugi žuti karton za gostujuće igrače, a kod Rudara požutio je Robert Dagić u 26. minuti. I nekako neprimjetno, malo po malo, brzo smo stigli do skoro kraja prvog dijela susreta. U zadnjoj smo posljednjoj minuti, 44. Nakon jednog mirnog poluvremena s ne previše prigoda, nećemo reći uspavanke, ali jedne kontrolirane mirne igre na sredini terena s nekom blagom prevlašću Rudara. Rezultat je 1:0 s gubitkom Paola Juričića još iz 19. minute. Na asistenciju Rudara nakon jedne brze kontre Rudara, to je možda jedino vrijedno što smo vidjeli uz još jednu prigodu Juričića u 40. minuti kada je iz neposredne blizine iskosa s lijeve strane šutirao točno uz desnu vratnicu, no Šestan je bio na mjestu, obranio tu loptu. Sve ostalo osim još tri žuta kartona koje smo upravo stavili, ne možemo istaknuti. Ono što možda možemo jest
korektna igra jedne druge momčadi, nema nekih grubih startova, nema nervoze, igra se korektno, pošteno. A naravno ostalo je još punih 45 minuta, sve se to može okrenuti, pogotovo u nogometu. To je sport. Energija utakmice, ritam utakmice, jednog i drugog poluvremena često nemaju veze jedno s drugim. Prvih 45 minuta utakmice upravo je isteklo, neće biti produžetka, Matej Benzelj označio je kraj prvog dijela susreta, dakle nakon prvih 45 minuta utakmica u Vinogradskom stadionu u Labinu u susretu drugog kola treće Hrvatske nogometne lige Zapadna skupina. Domaći labinski Rudar pogotkom Paola Juričića iz 19. minute susreta. Prvo poluvrijeme završilo rezultatom 1-0. 15-minutni odmor, a onda se vraćamo nazad na ovu utakmicu na labinske zelenice. Još jednom lijep pozdrav poštovani gledatelji slabinskih zelenica. Pratimo utakmicu drugog kola treće Hrvatske nogometne lige Zapadna skupina sezona 2022-2023. A igraju domaćini Labinski Rudar i gosti iz Kostrene Pomorac 1-9-2-1. Nakon prvih 45 minuta susreta minimalno vodstvo domaćih s gubitkom Paola Juričića na asistenciju Tonija Rudana od 19. minute, Rudari vode s 1-0. Nešto nije dobro. Možemo reći prilično siromašno prvo polovreme gdje nismo zabilježili neke prigode, osim tog gubitka i sjajne kontre Rudara koja je sjenila u toj 19. minuti, svega još jedna prigoda u 40. i Paola Juričić iz blizine iskosa s lijeve strane, gađa u bliži put, desni put vratara Šestana, no Šestan je bio na mjestu i to je sve što možemo zabilježiti. Iz prvog dijela susreta vidjeli smo tri žuta kartona. Prvi je za Radu Jurdanići i Goću Robertu Gadiću u 26. minuti. On je nakon toga prvo u 34. i drugi Lončar kod gostiju i u samom sviju prvog dijela Paolo Sobotinčić. Floridan, lijepo Floridan brođe između dvojice, slušio da je Žeželj, slobodan udarac. Rodriguez. Dva nova Amerikanca u postavu udara ove sezone. Prošle godine gledali smo standardnog Van Veja i nešto manje standardnog Bloa. Kod nogometnog kluba Pomorac izvršena je jedna izmjena. Izašao je igrač broj 5, Nedić Dino, a ušao je igrač broj 15, Gibičar Paolo. I kod nogometnog kluba Rudar izašao je Golja Gabriel, a ušao je igrač broj 14, Solari Kristofer. Nešto Rodriguezovih kvaliteta mogli smo vidjeti već u prvom dijelu susreta. Eto, samo ćemo se uvjeriti kako igra njegov sunarodnjak Solari koji je upravo ušao u igru, odnosno u svlačionici je nakon prvih 45 minuta ostao Gabriel Golja, priliku dobiva Solari. I već s brojem 14. Nije dosada, nas je malo, još i on nije se odrušen. Ja znam,
promašio je Paola Zmatinčića. Pomorac za Pomorac iz Kostrene. Pomorac iz Kostrene koji se prošle godine borio za ostanak nakon što je bio novak u ligi. Ušao prošle sezone nakon usvajanja četvrte nogometne lige Nogometnog saveza Rijeka. No, ove godine cilj je stabilizacija momčadi u sredini tablice. Ako se može nešto više dobro, momčadi je podišteno prehađena. A prošle sezone je dostao i Luka Čanković koji je odišao u Hrvatski naprijed, Anton Babić zbog poslovnih potreza napustio je redove Kostrenjana, a Vanja Devčić s terena preselio u teren, preuzeo ulogu sportskog direktora. Kažem, puno mladih, motoričnih, energičnih igrača kojima fali iskustva, ali energije svakako ne. Iz Ivnog Orienta stigli su čak četvorica Nedić Radić, Dundović i Lapić, Blečić je došao iz Halubjana, Matijević iz Bakra, Mijoć iz Kredinskog napreda, Kružić iz Lokomotive. Vidjet ćemo što će to donijeti Pomorcima, dugogodišnji kapetan ekipe. Martin Dorčić danas je završio na klupi, dakle u tijeku je proces podmlađivanja Kostrenjana. Da ta mladost nosi energiju, ali sa sobom i silno neiskustvo, tako da što utakmice bude odmicala, što sezona bude odmicala, zasigurno će i Pomorci sve se podmijeti sve bolje. U prvome kolu zabilježila se poraz, bude danas i ovdje, naravno daleko smo od rasplata utakmice, jer tek smo u 6. minuti drugog dijela, odnosno u 51. minuti susreta. Igrač koji je ušao u 46. minute. E, faula! Ezde Ibića. Sadio za ekipi. Zadno pa ću ekipu. Da ostanem tu za ovaj. Thank you.
Mali zastoj u igri, uzdobio se Juričić. Uzdobio se u igru, nastavak utakmice, kod lopte je Žežer. Lečić, nešto Lečića, ali i Rodrigueza. Našao Ende Blečića, Blečić na desnu stranu, ubače iz desna, tamo je ipak najviši Amerikanac u redovi Maridara, John Christopher Solari. Rodriguez radi prekršaj. Znači je sveden, pokušali su brzo iznenaditi pomorci Rudara, nisu uspjeli, Stavčić. Lopta do Žeželja, kreće novi napad, crveno-plavi, Žeželj. Ende osvaja prostor, odlučuje se na udarac, dobar, odličan udarac Endea. Iz velike daljine nije se dao iznenaditi Blažina, još uvijek je opasno pred vratima Rudara. Lončar se vradi, ali previše je tamo zelenih. Na kraju već ima ići iz bilo tu loptu. Strana. Imao je tamo problema Dadić, puno je tih malih sitnih ozljeda zbog kojih se igra svjetska prekida, no posebno opasno je kada Dadić poklekne ili zalegne jer je dugo se oporavljao, ali je čitavu sezonu, jer je bilo dobro da se ponovno izvedi. Žeželj. Dugom loptom, Žeželj traži Gidučara, našao ga je, Gidučar primirio tu loptu. Iz njega je Hrvat, šao centrirati. Još to odbrana, traje taj napad gostiju, Sobotinčić. Lak prijem za Blažinu. Bacimo zakratko pogled na Karlo Idućeg kola. Malo vas je tu napred! Iduće subote, igrač će se iz Crvenica, naprijed Duje, Komunac, Nehaj, Krk, Pazinka, Vinodol, Kraljevica, Medulin 1-9-2-1 Uljanik. Da sve mu sudeći Rudari će odmarati jer trebali su na gostovanje u Novigrad, ali sada stvari stoje, tog gostovanja vjerojatno neće biti. Stoga Rudari imaju 14 dana odmora i sigurno je tri boda u džepu, već znamo i rezultat te utakmice 3-2. Ajde! Kako obično biva, eto da se utakmica dobiva za zelenim stolom. Nekutično je, ali opet ruku pogodila Stepčića. Dobro je Rudi, ajde! Dobro je! Okej! Okay. Ajmo dalje, ajde! I nogama je Sobotinčića. Tučić. Tivić za Endra, ponavno Tivić, prostor kroz sredinu,
pronašao je Gibičara. Gibičara. Bravo, deki, ajde, izađite van! Načinović. Izađite van, gdje pogledajte. Leđo, leđo! Čuvaj, čuvaj, čuvaj! Žine, neko kontrolirano je tu loptu odbio u za gosta. Lončar, pokušava Značinovića, tačno da se kod Značinovića, to isto je Lončar, Floridan, na kraju Lončar da bi prekršaj. Eto i nove izmjene, kod Norma Paša Pomorca, iz igre izlazi igrač broj 7, Sobotinčić. Umjesto njega, koji je kapetan ekipe, Martin Dorčić, inače pravi kapetan ove ekipe koji je ovu utakmicu započeo na klupi, a sada izlazi u Sobotinčića, vraća svoju traku na ruku, povešćen beskompromisni Reznjak, u ekipu posljednje pola sata utakmice, riječ je o iskusnom 35-godišnjaku igraču koji je podigao u pomocu, onda 10 godina bio u napredu iz Streljina, vratio se na svoju Župnicu i je pušnjire karijere. Uz to što puno toga obrađuje u klubu, koordinira, trenira mlađe kategorije, postigne ponijeti i kapetansku vrpcu i voditi i savjetovati na mlađe igrače Pomorca u trećoligaškim bitkama. Dok ovo pričam, čekamo izvođenje Slobodnog Udarca, izvešće ga Valentina Stojevčić. Neće to naravno biti udarac na vrata, lepo je, ali biti jedan ubačaj, ala Stojevčić. Ljevu vratnicu gostujućeg gola. Izlazi Florida, a u igri je Anton Bilić kod domaćih, igrač s brojem 13. Svidio se Luka Floridan danas, odradio dobro posao u sredini, rije se vidio loptu, dobro je distribuirao, trčao i pomijenit će ga u posljednju svoju sata i Tereno Bilić. Kurtić. Kako se kaže, ne bih od oblake. Juriče Juričić iz lijevo Alteniju. Juričić lijepo za Stepčića. Stepčića ušao u glezani prostor, pronašao Gudana. Mogu je biti jedna lepost. Sada je jedna malo bolje zahvatio. A Gudana odio. Nije bilo nikoga na njemu, ipak nije se dobro Rudan snašao u ovoj situaciji, šteta za Rudare. Bilježimo 63. minutu. Odlično je prodao Juričić po ljevoj strani, dodao za Stepčića, Stepčić ušao u kazneni prostor, pronašao Rudana, ali eto Rudan. Manja koncentracija i prigoda je otišla na povrat. Gibičar sada na ljevoj strani za goste, uz njega je Hrvat, prolazi Gibičar. Već ga preuzima Rodriguez, još uvijek i Gibičar i loš udarac Gibičara.
za razliku od prvog dijela susreta u kojem smo ipak vidjeli jedan izgoditak, u ovom drugom dijelu ipak malo više polu prigoda nekih pokušaja koje je vrijedno zabilježiti. Igrama u Rudaru kupio kartu za viši rang. Vidjet ćemo hoće li to ove sezone uspjeti i Rodriguezu i Solariju. Za Rudare, Stefčić obično to ide na glavu Antona Činovića. Išlo je sad ovoga puta na glavu Kurtića. Ali nije kod da nekipe Rudara dobro zahvatio tu loptu i bit će gol out. Igraju! Igraju! Kamo se povratite? Duga lopta za Kurtića. Korenka pomoća je izvršena dvostruka izmjena. Zaštiti igrači broj 7 Kobatinčin Paolo i broj 20 Rumor Andrej. A ovdje su igrači broj 6 Dorčić Martin i broj 18 Mendrila Damjan. I kod nogometnog kluba Rudar je bila jedna izmjena i zašto je Floridan Luka, a ušao je Anton Bili. Sam napada, sam napada! Lončar, ali nema tamo prolaza za komentaše pomaca, gusta je obrana zelenih, nevati su ti pokušaj, nema tu siline, neke agresije, za sada bez nekih većih problema, čiste to pogotovo stoper je Rudara, Kurtić i Načinović istovremeno pokušava da dali iznutku kontranapada, slušen je Bilić. Idemo za Valentina Stepčića da ovoga puta s lijeve strane ili da se tamo pred vrata vratara Dominika Šestana. Traži ga Juričića, našao ga je. Juričić je ležao, se dobro snašao i dobro za tenku, ali nema tamo nikoga jer Juričić samo sa njim između trojice zeleni. To je pa. Znači, Belice Solarija, sad je protiv tu loptu za ovu liniju, izgledio i prekušaj. Koga je pa Sola? Matea Babića. Oba dvor, ćemo prišamo i Gordon. Ovano, ni treba, za tri dvor. Stepčića s desne strane. Miško, pošli, bez jesu. Noške ne žive, tjo. To je Miami. Miami. Miami Beach. Pa Floride. Bače Stepčića. Smo je tamo bilo u kaznenom prostoru, gdje je bilo Šinović. I na kraju korner samo su na druge lijeve strane. Sugeriraju u kovari, nema tu vara.
neće se to moći provjeriti, naravno bit će lepo za pomoć. Još jedna izmjena kod gosti, ovoga puta izlazi igrač s brojem 9, Adrian Glečić, a u igri je igrač s brojem 11, Jakov Mijoč. Kupić je tražio Solarija, Solari za Rudana. Bravo, nas! Rudan, pokušao je naraditi vratara gostinu. Šestan, koji moramo to reći kod onog jedinog izgubitka rudara za sada, a nije mogao što je nešto jer Juričić je izbio sam pred njega na nekih 7-8 metara, mogao ubiljati. Već je biti generaciji bio je potpuno nemoćan šestan u toj situaciji. Tipičar ulazi u kazdeni prostor. Načinović ga je usabio. Jedan je stres, nije bilo nikog intenziteta, no ostaje Tipičar ležati pa ovaj kao pokušan, mada to doista nije izgledao neki veliki duel, neki oštar kontakt. Možda je nezgodno pao. Uglavnom Tipičar izvan igre. U ovom trenutku Pomorci s 10 igrača, odnosno s 9 igrača u polju, plus vratar Dominik Šestan. A Tipičar će se ukazati pomoć. Sudac nije prekidao igru jer i onako je nogometaš Pomorca izvan terena. Bilić, Kurtić prema Načinoviću, Antoni Načinoviću, imamo i, kako smo rekli, u prvom dijelu Marka Načinovića, za sada na klupi nije još trener domaćeg Roberto Palista posezao za njim, što naravno ne znači da neće do kraja susreta, do kojeg je ostalo još punih 19 minuta, naravno onog regularnog dijela susreta, nakon toga mi ćemo početi nekako sudačku namođu. Darti Hrvat, prodire po desnoj strani, bez prekršaja oduzima na loptu Glečić, Žežel. Žežel za Babića, ulazi Lončar i kazneni prostor. Jovan Esterac. Nakon bezemi spule, odmahne rukom, pokazuje da je ništa da kazneni udarac. Malo smo se ugrijali. Malo se potrebno. Gledamo nešto živu utakmicu, što je naravno dobra vijest sa Zelenica, jer veći dio susreta nije bio takav. Gostom izvede korner s desne strane. Kod lopte je Bruno Lončar, koji dosta nerada radi posljednjih minuta, dosta opasnih prigoda, odnosno pokušaja upravo potiče od njega, od njegove noge. Još jedan korner, još jedan Lončar s te iste desne strane. Čisti to Dadić. Mijoč. Žeže. Rafika Načinović. Sada stigla do Mintrile, također na ovih vaša povišća. Solarija, Solarija ide sam prema kasnom postru, prema golu. Tijela! Pobjegao obrani gostiju, naciljao smiljano, hladno krvno i matirao Dominika Šestana, koji niti ovoga puta nije mogao puno učiniti. I rudari... Amerikon, ona je 14.
od 72. minute susreta vode s 2:0 na gradskom stadionu u Zelenicama. Nakon Juričić Amerikanac, John Christopher Solari postiže svoj prvijenac u dresu Rudara i povećava... Prvijenac u dresu lovačkog kluba Rudar postigao je Solari Christopher. I sada su Bunovci u prilično teškoj situaciji ovdje na Zelenicama, jer sudeći po razvoju situacije igra do sada nisu baš pokazali toliko nervičnosti od igra da bi dva zgoditka za ostatka stigli u tako kratkom razdoblju, no naravno još jednom ponavljamo da to je nogomet moguća su i puno, puno veća čuda od toga. Ipak za to čudo ostalo im je svega 15 minuta regularnog dijela utakmice, naravno i nekoliko minuta vjerujemo one sudačke nadoknade. 17-18 minuta po slobodnoj trojci nije do kraja ove utakmice. Za sada sigurno je ostvar udara, mogli bi reći pa rutinska, rutinsko vodstvo, nego i sjajno, nego i kolosno. Rutinirano prigoda u utakmicu na kraju. Stepčić prema Rudanu, Rudan za Stepčića. Sjećena je ta lopta. Bravo, deći, bravo. Čitavu utakmicu Rudari su vidjeli vrlo zrelo, nisu srljali, nisu bili nervozni. Malo po malo stezali su obruč, nije to jedna velika prigoda. Nisu niti morali žuriti jer već u 19. minuti stigli su u vodstvo, kontrolirali prilaze golu, povukli se prema natrag, sad u drugom dijelu susreta pokušavali s kontre, jedna kontra je upalila, Solari zabio za 2-0 i sada su u velikoj, velikoj prednosti. Loše podavanje Žeželja. Juričić ne nema tamo nikoga naprijed. Smirio je to gospod Juričić. Lijepo dodao do Rodrigueza. Rodriguez greška. Mijoću. Ali nije Mijoćić kontrolirao i lopta je za Paola Blažinu, koji nije imao doista nekog velikog puta danas. Jedina njegova intervencija je ona iz 54. minute. Kada je Rodrigue izvan i je šutirao, a Blažina ukropio tu loptu. Sve ostalo, kada su utakle neke prigode, poluprigode ili zgodici bile na strani truda. Čini se kako trener domaćih Roberta Balista priprema još jednu ili čak dvije izmjene. Jedan od onih koji će izaći, mladi je Nardi Hrvat. Nardi Hrvat u
78. minuti utakmice izlazi iz igre, umjesto njega igrač s brojem 15, Marin Biljuk, kojeg smo vidjeli i u prvoj utakmici protiv Napreda u Peljini. I jedan i drugi, budućnost Rudara. Evo kako vidimo, pomalo i sadašnjosti zeleno-crnih. Oba dojučerašnja juniora kluba, dobila su prijedlogu u seniorskoj kategoriji. Hrvat već prošle sezone pokazao se kao vrlo dobar, stekao neko iskustvo. Eto i ove sezone između ostalih pridružio mu se i Marin Biljuk. Hvala na ekipi, Stepčić na pamet napred, nije tako bilo apsolutno nikoga, odmijeli su igrača. Želželj predvode napad gostiju, daje za... Bravo, bravo, ali to se ređe o Bidu. Ali iskusni Antonija Činović na mjestu, ipak bit će korner. Nova izmjena. Kod nogometaša Rudara spreman je već u zaut liniju Mladen Božičević. A zamijenit će Rodrigueza koji se svidio današnjem susretu. Pošteno je Amerikanac odigrao, pokazao mu čvrstinu u sredini terena, no sada je vrijeme i za Mladena Božičevića koji se u prošloj polusezoni u proljetnom dijelu ove sezone 2022. vratio nazad u klub. Vidjet ćemo ga u posljednjih 10 minuta ovog susreta na zelenicama, zamijenio je Amerikanca Valentea Rodrigueza. Dobra lopta u srce kaznenog prostora, gužva, može biti opasno, ali nisu pomorci u toj gužvi, zahvatili na pravi način loptu i ona je došla nekoliko metara od lijeve vratnice i još jednom u Batiću u igru, Paolo Blažina, gotovo besmrtan danas. Antonio Načinović, se vraća je u igru. Bilo je vrijeme. Lopta prema Antoniju Rudanu. Odlično lopta ne bile za Lončara, ipak osvijetuje Kodadić. Dao prema Adenu Halilčeviću, igraču koji je također prije nekoliko minuta ušao u igru. Dobio i on prigodu da ovoj posljednjoj dvojici utakmice stekne. Radica iskustvo, Rudan. To se pokazuje sudac. Treba se poriti da je to da se udare. Iba se iše naše primjeri. Moraš opreći, u duelu Stepčić i Ende. Čovjek Stepčić. Pokušao je Rudan, ne mogu izaći iz tog pritiska pomorci. Sada je Bilić kod lopte. Solari. Bilić. Lončar.
su te znavadi. Što je po? A svira je kraj, pa je gotovo. Da finimo s tim, idemo. Pa da finimo s tim. Spomenuli smo u prvom dijelu susreta ekipe koji više nisu dio ove lige. To su Grobničani i Perički Jadran. Naravno da ta savjesna liga bila još kvalitetnija i zanimljivija. Naravno jednim okom svi gledaju što ta kluba, što ta dva kluba s našeg područja čine u onoj većoj višoj ligi. Drugoj nominalnoj ligi, odnosno trećem rangu, u istom trećem rangu natjecanja, upravo dva kola. Nisu baš bili previše uspješni, od šest mogućih ostvarili su jedan bod. U prvome susretu Osijek je pobjedio Grobničane na drugom meču, Osijek Stej na prvom jedan igracu u Krku, dok je Sporeče izgubio u Hrvacama od izgubljenog domaćina s 4:3. Prošle subote Grobničan Hrvace na stadionu Vrenci na 0:0, a Porečani su na svom gledanju živo trenizirali s Bjelovarom, također nesredno nakon što su primili taj izjednačujući izgubitak u 8 sekundama susreta. No to je tek početak. Ta prva dva kola i Grobničani i Porečani pokazali se da imaju itekako kvalitetu za to više rang natjecanja, naravno. Sad je početak tog natjecanja, treba pričekati ono priče u tom rangu, jer je mini prva liga, gdje se igra počitali u Hrvatskoj, od Istre do Slavonije, Dalmacije, središnje dijela Hrvatske, doista jedno zanimljivo natjecanje. Prigoda za Pomorac, rijetka prigoda za Pomorac, pokušava igrač s brojem 17, Paolo Družić. Ono isto se s lijeve strane, no ovo što je kao dobro, neko vrati u... Sve tri zamjene, izašli su igrači broj 10 Jurić Paolo, 23 Hrvat Nardi i broj 6 Rodriguez Milan, dok su ušli igrač broj 5 Podičević Mladen, Halilčević Sadin broj 8 i Marin Bilju broj 15. Penalu ovdje na gradskom stadionu u Labinu, gledamo i posljedne minute ove zanimljive prvenstvene utakmice drugoga kola treće Hrvatske nogometne lige na gradskom stadionu u Labinu. Udari protiv Pomorca iz Kostrene vode s 2:0 s godicima je Paolo Juričića iz 19. minute. Ovaj rezultat koji i sada stoji na zelenicima postavio je u 73. minuti susreta. Solari, Amerikanac, novi Amerikanac u redovima Rudara iz kontra napada, dakle 2:0 vode Rudari, teško da se sada to može preokrenuti jer mi smo već u 88. minuti susreta. Pomorci danas ovdje zasluženo gube, Rudari je to bio bolja, čvršća, kvalitetnija momčad, nisu niti zeleni crni danas blistali, nisu imali neki veliki broj prigoda, ali možemo reći da su uz jednu sigurnu igru rutinirano došli do 3 boda i jedno udaljene poraz od 0:2 s Kredinske Lonje prije tjedan dana, a Pomorcima preostaje da pokušaju u onoj trećoj utakmici idućeg tjedna u kojoj će igrati protiv Nehaja na svom terenu da Župnici dođu do prvih bodova u sezoni. Bože, digni, Bože!
zaustavljen od vratara gostiju koji je dobio žuti karton, Dominik Šestan, Mogorjevići Gore, Rudan, je bio u 100% prigodi zaustavljen u posljednjem trenutku, odlično ga je ukontrolisirao mladi Pinić. Treći je to žuti karton za goste, prvi u drugom dijelu susreta. No, mala utjeha za rudare koji su mogli sada do trećeg slobitka, a ovako i to samo, možemo reći, samo slobodan udarac. 5-6 metara. Najvjerojatnije je za Valentina Stepčića, naravno drugi kandidat za izvođenje tog udarca je Robert Gagarić, koji je to često i najčešće čini u pretprošle sezone. Kako smo rekli, bio ovdjeđen. Umeđu vremenu Valentino Stepčić preuzeo je sve te oblasti oko izrađenog prekida i to naravno također sjajno čini. ...2-0 ili 3-0 za rudare, nema neke velike razlike, da je puno ljepši zvuči, naravno dobro je za samo uzdanje Kovara. Kada je u pitanju Stepčić i ova udaljenost, to je najčešće i jest skoditak. Vidjet ćemo sad ovog puta ne, jer lopta je završila u živom zidu. Došla do Dadića. U kojoj su na gradskim stadionima rudari došli do prva tri boda u ovoj sezoni. Ispravio onaj možda, pa neće da će bila koliko skora za Kreljinu, jer je tako senzacijalno, a predali su svoj lojni bilo bilo opasni, pogotovo će li biti ovoj sezoni, ali ipak je to jedan melem na tu ranu i povratak ravnotežu, neki rezultatski balans. Naravno, idućeg tjedna čekaju ih nova tri boda jer neće igrati utakmicu s Novigradom, stoga će za Zvezdinim stolom doći do 6 bodova nakon 3 utakmica kola. Biće to dodatnih 14 dana pripreme za Roberta Palisku i sve ostalo da se još uigraju, da se dobro pripreme za nastavak ove duge sezone. Pokušao Matijević, daje do Mendrile, Mendrila u kaznenom prostoru i ipak izborio se za svoj gomčad, i izborio sam Adin Kalučević, također jedan od mladih nogometaša rudara iz te plejade do jučerašnjih juniora i on je dobio prigodu u završnici utakmice, dakle dosta tih mladih igrača u sezoni, neki su još predstavljeni prošle sezone, neki ove, dakle i Hrvat, i Kalivčević, i Pinjuk. Nije dobio prigodu, a eto, počekali smo i prijatelji zvižduci za Mateja Bezelja iz Pule. Rudar 2, Pomorac iz Kostrene 0. I konačni rezultat između nogometnog kluba Rudar i nogometnog kluba Pomorac. 2-0. Treći Igor Juričić i Solari Kristofer. Treći Subote, nogometaši nogometnog kluba Ruda trebali bi gostovati u Novigradu, ali je to što se čuje neizvjesno. Hvala na posjeti i doviđenja. Odlično, ja. A jesu, znači službe.
3 punkte, opet!